Požeški biskup Anton Škvorčević je tijekom euharistijskog slavlja u Požeškoj katedrali 22. lipnja zaredio za svećenike đakone Tomislava Dokuzu iz župe Svetog Leopolda Mandića u Požegi i Matea Filipovića iz župe Svete Marije Magdalene u Sopju. Uvodeći u misno slavlje, biskup je rekao kako su dvojica mladih ljudi, Tomislav i Matej, ozbiljno prihvatili Božji poziv, čiji su trag otkrili u svojim srcima, da su surađivali s njime, te da danas pred nama i pred Bogom žele reći svoj cjeloživotni evome. U homiliji biskup je podsjetio da su mu prije mjesec dana đakoni Tomislav i Matej uručili svoju pisanu molbu da budu zaređeni za prezbitere s osnovnim autobiografskim podacima. Dragi kandidati za prezbiterat, Tomislave i Mateju, vi ste u svojoj slabosti bili odjenuti u krštenju u Isusovu jakost. Vi ste u sakramentu svete potvrde bili opečaćeni Isusovim duhom ljubavi, najmoćnijim duhom koji postoji. Vi ste u svom srcu, u svojoj krhkosti i slabosti čuli njegov poziv, dođi i slijedi me. I nije u vama buka svijeta zagušila taj Božji poziv, nego ste trgali se iz toga svjetskoga i nastojali svojom mladenačkom slobodom svjedočiti Isusu Kristu da želite slijediti njegov poziv i biti svećenici. Naravno da uz vašu slabost, da je uz vašu slabost bilo i puno toga što je zlo i u vama i oko vas. Danas želim zajedno s vama zahvaliti Bogu što se nije ugušilo Božje u vama, a osobito što nije sebičnost ili neka komotnost ili neki mentalitet svijeta preuzeo Božju prisutnost u vama da ona pobjedi. Na svršetku slavlja biskup je čestitao novozaređenim svećenicima što ih je Isus Krist snagom svoga duha pridružio svom svećeništvu i poželio im dobrodošlicu u zbor prezbitera Požeške biskupije.